Zdravlje nije sve, ali sve ništa bez zdravlja. Ovoga posebno postajemo svjesni kad smo bolesni. Slično kao što kad smo bolesni čeznemo za zdravljem, tako i kad smo u grijehu te ne možemo na pričest, čeznemo za sakramentom pomirenja. Potrebno nam je pomiriti se s Bogom da bismo ponovno mogli, slikovito rečeno, disati punim plućima i na neki način krenuti ponovno u borbu protiv zla. Utoliko je ovaj sakrament jedan od najjasnijih iskaza Božje ljubavi, jer je naša potreba za pomirenjem često vrlo snažna. To je očito i u Bibliji. Sveto pismo zapravo je povijest Božje milosrdne ljubavi na djelu, gdje on ponovno i ponovno poziva čovjeka grešnika na pomirenje i zajedništvo života. Bilo da smo u svađi s nekim iz obitelji, bilo s prijateljem ili kolegom s posla, želimo se pomiriti. Bog prepoznaje da isto i kad smo s njim u svađi, te zna da, jer smo tjelesni, trebamo neki vidljiv način na koji ćemo se s njim pomiriti. Zato postoji ovaj sakrament. No, barem se na prvu tako čini, to ima i svoju cijenu. Naime, Boga ne možemo vidjeti niti čuti, barem ne tako kao što vidimo svijet oko sebe, pa je vrlo teško znati kako on reagira na naše grijehe, kajanje, te što bismo trebali promijeniti ili pokušati popraviti. Zato svoje grijehe ispovijedamo preko svećenika. Dakle, u određenom smislu, pravi razlog zašto se ispovijedamo svećeniku nije taj što se takva praksa jasno spominje u Bibliji i što se očituje u prvim kršćanskim zajednicama. Pravi razlog je taj što smo tjelesna bića i trebamo jasan odgovor. Mi trebamo čuti riječi, ja te ne osuđujem, idi i od sada više nemoj griješiti. Upravo ono što se događalo bludnici koja je uhvaćena u grijehu te joj prijeti smrt, događa se na ispovjedi. Nama prijeti osuda i smrt, a svećenik nastupa u ime Oca, Sina i Duha Svetoga, te nas u njegovo ime odriješuje od grijeha. Uz ovaj susret Isusa i javne grešnice, prispodoba koja možda najbolje oslikava što se događa iza ispovjedaonice, jest ona o milosrdnom Ocu, koji, kad još izdaleka primjećuje svog sina, trče mu u susret te izjavljuje: sin mi ovaj biješe mrtav i oživje, izgubljen biješe i nađe se. Upravo tako Bog reagira nakon naše ispovjedi. Nadalje, Bog nam daje svećenika iz još nekih praktičnih razloga. Neki od nas nisu dugo bili na ispovjedi, pa nam svećenik može pomoći jer je išao u školu baš za takve situacije. Možda nismo sigurni ili je nešto grijeh, a možda niti ne znamo koliko je težak. Svećenik je tu baš da nam u tome pomogne, da nas savjetuje. Ne trebamo se bojati da će on naše grijehe upamtiti. Neki od njih kažu da pate od svete amnezije, to jest da grijehe koje ispovijedamo vrlo brzo zaborave. Također, iako često imamo strah da će neki svećenik zbog naših grijeha imati nisko mišljenje o nama, moramo se posvijestiti da ispovijed upravo služi tome da kažemo svoje grijehe i da se s Bogom pomirimo. Dakle, nije neobično da je vjernik pogriješio i da zato ide na ispovijed. Neobično bi bilo kad bi se Bog i svećenik ljutili što koristimo sakrament koji je upravo osmišljen za nas da nam pomogne u borbi protiv grijeha. Nakon što vidi da se želimo boriti sa svojim slabostima, veća je vjerojatnost da ćemo u očima svećenika porasti, a ne pasti. No njegova reakcija je nakon nije toliko važna. Važno je to da se s Bogom možemo pomiriti. Uz sve navedeno, važno je znati što ispovijediti. Treba ispovijediti svoje, a ne tuđe grijehe, prvenstveno smrtne, i to od naše posljednje ispovjedi. Iako će Bog nama oprostiti svaki grijeh, za neke grijehe odrješenje je pridržano samo biskupu i papi. Tu se zapravo radi o ekskomunikaciji, ali o njoj više nekom drugom prilikom. Ovaj sakrament često je pun emocija, jer čovjek prolazi jedan put kajanja i obraćenja. Ipak, treba paziti da nas osjećaji ne zavedu. Potrebno je biti svjestan da valjanost sakramenata o njima ne ovisi. Dakle, ukoliko neki snažni osjećaj izostanu, sve je u redu. Važno je samo valjano se pripremiti, a to znači proći ispit savjesti, kajati se, odlučiti se popraviti, te u konačnici izreći svoje grijehe pa izvršiti pokoru. Pokoru ne treba shvatiti kao neku kaznu, već kao svojevrsnu naknadu štete, ili još bolje kao priliku da se situacija popravi. Zato bi bilo poželjno da svećenici pokoru usmjere sukladno borbi koju pokajnik vodi. Osim što nas ovaj sakrament pomiruje s Bogom, dakle daje nam mirnu savjest, pomiruje nas sa crkvom i priprema za posljednji sud. Ranije spomenuto da nam prijeti smrt i da trebamo ispovijediti smrtne grijehe. Možda se te riječi čine previše dramatičnima, ali prisjetimo li se svetog Petra i Jude, stvari nam mogu postati malo jasnije. Naime, oba su apostola Isusa izdala, jedan ga je predao vojsci, a drugi ga je zatajio. Obojici je zbog toga bilo žao, ali samo jedan se odvratio od svojih grijeha, pronašao Isusa i za svoje se grijehe pokajao. Juda to nije učinio, a da jest, danas bismo vjerojatno imali crkve posvećene svetom Judi pokajniku. Drugim riječima, ispovijed ima moć spasiti život. Pozdrav u Kristu.